Zdravljeni Marija i Sveti Josip. Dobrodošli u prozor Svetog Josipa na Odatu televizije. I kroz Josipov prozor zavirujemo Josipovu kućicu, pronazim jednog mladog, zgodnog mladića, Jakova Bušića. Dobrodošli. Dobrodošli. Kako ste? Pa okej, okay, evo, borbeno, ali nema pa ideje. Borbeno, zanimljivo. Pa postoji i crkvi, čak ja bih rekao, neki vojovnici, ne znam kako, koji se u istinu bore za dobro stvar i za Kristovu stvar. Kroz sve ono čime se vi bavite i vi mi djelujete jedan poput takvih. Pa, to samo dragi Bog zna, ali trudim se biti najbolja vezija sebe u svakom slučaju. Za proslavu Svetog Josipa Radnika, zajedno sa drugim članovima vokalista Svetog Josipa iz Velike Gorice, pod vodstvom majestra Dražana Kurilovčana, lijepo ste pjevali. U jednom trenutku, jedan svećenik koji je onako sjedio pored mene, kaže, a to su tvoji dečki. Dakle, očito s jednim oduševljenjem. Ali dobro, osim što ste član vokalista Svetog Josipa, vi ste vrlo aktivni u onoj udruzi e, 40 dana za život. Tako je. Onda ste, čujem da ste nedavno nabavili i povaj Svetog Josipa. Jesam, da. I tu želite biti aktivni. E, s, e, prošli ste Egzitus. E, e, što još, ne znam? A, prvih dana sam u biblijskom djenju koje je započelo od davne 2001. godine u Velikogojci. Ali Bušić, reći ću, čak ste i član kravat pukovnije. Jesam, da. E, puno je tih aktivnosti, baš ta duhovna Inače, radite? Radim u jednoj firmi kao tajnik. U jednoj privatnoj firmi radim kao tajnik. Mm -hmm. koja, firma koja je proizvodi karate. A dobro, nakon tog profesionalnog posla, što radite, ovaj vaš duhovni život je ispunjen svim tim aktivnostima. Stignete je. to sve poslužiti. Dajte malo pišite kako to izgleda. Aha. Pa ovisi sad koje doba godine u pitanju kao na primjer kampanja Čovjek za život je dva pol godišnje, znači kad je koizma i kad je ova jesenska kampanja u oči svih svetih. Znači u oči toga bude malo više aktivnija, Jeste li vi tu samo molitveni član ili ste u organizaciji? A, voditelj za voditelj. veliku gojicu, da. Što to znači? Da morate naći uh, mo molitelje koji će dežurati tamo? Pa da. Jel' ja, bude Ovo. problem da koji put ne možete naći dovoljno pa onda vi uskačete? Pa specifično što tiče Velike Gojice, mi ne molimo kod uh, bolnice. bolnice, ni doma zavlja, Evo, ni policija, ni općina, ni uh, bolnica, to jest doma zavlja nije htio dati dozvolu. E, eto, nažalost, pobačaj je posao političko pitanje. Mm -hmm. A, nego molimo kod milenijskog križa koji se nalazi u blizini autobusom koloda u Velikoj gojici, koji inače čije gradnju inače inicirao naš pokojni župnik veličanstveni Josef Akin. Evo vjerujem da ga vi znate, da jako ste ga poznavali. Evo stvarno čovjek je bio veliki bojac za obitelj i djecu. I htio Taj milenijski je... križ postavljen, sad tu otvara se puno pitanja e, za proslavu 2000. godine. Tako je, da. Međutim, kad sam Fakin je svjedočio da nije mogao sam 2000. godine to napraviti zbog ovih građevinskih dozvola i sve, ta, tako da je tek 2002. postavljeno tamo i on je često, dok je bio živ, često je poticao svoje župljene da se odu tamo često moliti. Evo, nakon 16 godina, 2018. pa i počeli smo tamo se intenzivno Obzirom i da je moliti. vaša crkva stradala u potresu, jer onda i je koristite taj prostor kao molitveni prostor, mm. osim ovako privatnih pa i... Mm, ba, zapravo, crkva nam je u ovom dijelu uh, ostala čitava, samo je zvonik je stradao. još uvijek nije do kraja obnovljena, ali ima bočne, sta, sa bočne strane se može ući unutra i hvala Bogu, evo. Sigurno. Ja bih se još malo ipak vratio na monsignora Josipa Farkina. Svoje vremeno sam kao sisački kapelan doveo zajednicu mladi u Veliku Goricu. Bila je misa, nakon toga smo bili družene u vašem pastoralnom centru gdje i vi imate probe da. kao vokalisti Svetog Josipa. I sjećam se da je tada za mene stari svećenik kad sam tada bio mladi, rekao kada bi sada došao na neku župu u kojoj bi bila crkva u lošem stanju, najprije bi napravio dvoranu u kojoj bi okupljao ljude, i onda bi iz te dvorane se stvorile potrebna sredstva, odnosno ljudi koji bi onda obnavljali crkvu. Meni je jako bilo indikativno to, dakle, koliko je zapravo važno, osim što naravno sav vrhunac naš jest, E, Euharistija, ali moraju postaviti mnogi sadržaji oko Euharistije koji odgajaju ljude da bi dakle. Euharistiju mogli razumijeti. Na neki dakle. način sve ove zajednice koje ste vi sada nabrojili, u kojima sudjelujete, upravo tu zato će pomoći. reći da to nekako je nasljedstvo uh, pokojnog Josipa Farkina. Pa je, zato što... Koji je obilježio što... Bis, uh, Veliku Goricu, a onda svakako bih htio spomenuti možda najveće hodočašće na Mariju Bistricu, dakle, kako da. dugo, upravo iz Velike Gorice. Pa da. Preko tisuću vas bude. Pa je, bude. Čak i dvije tisuće nas znalo biti. A, fascinantno je zapravo, ma to je dobar navali, zato što vjera se ne može živjeti samo nedljom. Uh -huh. Zapravo, to što držiš u nedlju mora se odaziti na ostatak tjedna. Se moja jedemo, kako se to... Dakle, ok, sad ste nešto rekli o e, i hodu za život, i bdjenju za život. E, Exitus, Jeste prošli samo šest mjeseci ili ste ne, išli to, dalje? Ne, to je svake godine. Mislim, ima dva ciklusa. Jeste dana prošli u... oba dva ciklusa? Molim? Ste prošli oba dva ciklusa ili samo prvi? Uh, prošao sam ovaj ciklus. Eksitus, mislim, ima tri stupnja. Exitus, Sapiente i Editus. Još nisam Editus. Uh -huh. uh, prošao je sad sam, evo, prošao 90 dana u oči uskrsa. Uh, sam prošao, pa... Uh, Treba izazvati samog sebe. Jer previše smo, kog kultura i ko ljudi, smo previše u i ti jedino možeš ako, uh, ako dozvoliš da, uh, da imaš izuzovu u životu. Mm -hmm. Da ne bježiš od uh, stvari koje te moće svi Imamo nešto na, čim, na, što na sebi trebamo raditi. Mm -hmm. U Velikoj Gorici je nastalo i cjelovito čitanje ili neprekidno čitanje Svetoga pisma. Tako je. Koliko puta to, ili kako dugo to već ide? Pa evo, sad ove ovaj godine je bilo dvadeset dugo biblijsko bdjenje. S tim da se to proširilo i diljem Hrvatske, koliko mi je poznato. Pa je, diljem Hrvatske i mislim da čak negdje izvan domovine. Sad ne znam koji točno gadovima, ali izvan naše domovine je bilo. I 2020. godina po prvi put je upravo na poticaj župljena Velike Gojice. Papa je ustanovio nedjelju Bože riječi. Uh -huh. Znači treća nedjelja kroz godinu kad je osmina, molitvena osmina za jedinstvo kršćana. I dobro, što vas kao jedno relativno mladog čovjeka uz sve to vuče? Ne biste mogli, ne znam, tamo haklati nešto sa dečkima, ići na utakmice ili ne znam šta. drugo, jer ovdje je dosta iz ovoga maloga što smo čuli, dosta jedan aktivan vjernički život. Pa ne bi rekao da, da sam samo tamo. Mislim, imam ja i duštveni život. Evo I hvala Bogu, mogu reći sad u zadnjih šest godina stvarno imam dublja prijateljstva. Mislim, sad duga ima priča, ali jedan, mama mi je jednom ispričala kako je ona jednom zaplakala kad sam ja njoj ko mali rekao da nemam i prijatelje, ali evo, hvala Bogu, kroz Božju pomoć evo, i mogu reći i kroz zagovor sv. Josipa. Uh, sad imam, mogu reći da daleko imam sad više prijatelja, ljude s kojim se mogu pouzeti. To nisu ona plitka prijateljstva, nego stvarno dublja prijateljstva. A što tičeš ovoga, zašto mi to privlači? Pa, pa nekako, kad bi me neko pitao kako ja doživljavam vjeru, zašto vjerujem i kako se općenito osjećam u životu, ja bi mu rekao, da se osjećam biljantno, a opet zastrašen. Mm -hmm. Zastrašen u smislu, kad bi recimo, znači, baš se zamislio kako bi to izgledalo da nema Boga, da Isus Krist nije došao među nas. I kad vidim toke probleme koje imaju u svijetu, znači, stvarno užas, znači, za neke bolje da čovjek ni ne, ni ne zna da postoje, točno vidim da nema ništa smisla i da, da se točno vidi zašto je Isus Krist evo doći. I, me, I zato i ono što je Peta rekao kao kome da idem gospodin, ti imaš reći života vječno. Tako da, to je zastrašujuće ili briljantno? I jedno i drugo. Jer zastrašujuće je zapravo kako si sve više svijetu Bogu, toliko shvaćaš koliko imaš paljaštine na sebi. Uh -huh. I onda, što je zapravo i dobro. Onda si svjestan neke stvari. Znači, ako si toga svjestan, možeš rješati probleme. Ja... A briljantno u tome da nas i Bog upravo i takve grešne prihvaća i zapravo čini čudeste stvari preko nas, iako smo grešni i slabi. I sve u ovom svijetu je dosta krhko Pa je, dosta je i sve nas Bog drži na dlanu i ne samo da nas je ispasio i sve to, nego nas u napet i ljubi. A i zahvalnosti si tome što mi je toko toga dao, ja želim biti najbolja verzija sebe. I kako sve više preučavam našu vjeru, jer kao je kroz biblijsko djenje, pa taj egzitus, jedno drugo treće, točno vidim koliko mi katolici malo poznajemo svoju vjeru. A toliko je, ono, toliko je bogatstvo unutra. U toj vjeri, u bogatstvu naše vjere, svakako jedno važno mjesto ima i Sveti Josip. Tako je. Zanimljivo mi je, vi se pjevate u zboru, odnosno vokalistima Svetog Josipa. Tako je. Osim što znate neke josipove pjesme mene zanima vaš pogled vaš doživljaj svetog josipa pa za mene on je moži otac koji ima i nježnost i blagost i dobrotu ali i častinu to je pogotovo na mene imao utjecaj pogotovo u ovom današnjem svijetu gdje svjedočima da je velika kriza moženosti. nažalost ni crkva nije izuzeta iz toga a sad možemo ulaziti u statističke podatke, ali, ali mislim da sami znate da je velika vjerojatnost da će djeca koja odlasi ići u crku i biti aktivni vjernici ako je otac taj koji ih je vodio. A vidimo kolike su teške posljedice, ako otac nije bio u odjasnju svoje djece. Evo vidimo koje su to posljedice i, i vidimo veliku radost kada kada imamo nekog takvu osobu u životu. Evo, i za kako, mene... i ka, na koji način nam tu Sveti Josip može pomoći? Pa... Što vi vidite kod Svetog Josipa? Koje karakteristike, koje kvalitete koje vas osobno oduševljavaju? Karakter. Karakter, čvrstina i blagost. Ono, kako bi se rekao... U, vites, čemu vidite Josipo... vites, odda... da, u čemu vidite Josipovu čvrstinu, a u čemu vidite Josipovu blagost? Pa blagost u tome što je jako nježana prava blažnim maja Isusu. Znači, iskazujete tu nježnu stranu zato što nije pokleknuo pred iskušenjima. Ima u trenucima koji su ključni za razvoj događaja, za ispunjenje Bože volje, on je bio čvrst i rezolutan. Znači, nema lijevo-desno, samo ravno. I i oni inače sveta za sve. Znači, neki sveti su određeni za zagovornici za određene stvari, on je za sve. Tako da. Dobro, on je za sve. Rekli smo da ste nedavno bili u nacionalnom svetišu Svetog Josipa kao član vokalista, pjevali ste. Zapravo, jedno dulje vrijeme se pripremalo, da tako kažem, vaš dolazak vokalista. Pa, pa ste sad u kratkom vremenskom razlogu bili dva puta, što je sasvim u redu. I e, na neki način, kao da taj sveti Josip je sve više i više prisutan u ovo zadnje vrijeme, e, evo ne možda samo u vašem osobnom, nego ipak se sve više i više o njemu priča. Vjerojatno tome doprinosi i ova emisija. Pa je. Moram priznati jako mi je i drago zbog toga. Mm -hmm. uh, Cijelo vrijeme, to je neka... To mi je jednom otac bio priča, kao neka mu je pitao jednu osobu kao kao ko je, ko je zaslužan da je Isus na sve te stvari, kao Marija. Pa nije Marija bila ta koja je Isusa poučavala u sinagogi, koja ga je naučila kako je raditi ovaj poslovarski posao. njega je ona poučavala naroda, na povijesti izraelskog naroda. To je bio sveti Josip je bio. Znači sve praktički što Isus govorio u javnosti, sve to je naučio preko svetog Josipa. I zato mi je bilo i žao što on nije bio toliko poznat prijašnjeg godina. Svi smo znali za Mariju koja je neosporno je bezgrešna bogorodica, a poslije nje je upravo sveti Josip najzaslužniji da ga se najviše štuje. Bili ste tamo, rekao sam, opet se malo vratiti na to. Jeste vi ženini muškarac? Nisam. Jeste, činjenica jest da mnogi dolaze u svetište zahvaliti na primljenim milostima, ali isto tako i, i s različitim prošnjama. Jeste vi s nekim prošnjama došli? Pa jesam, da. Uvijek dođem, kako dođem. Hoćemo to sad pričati ili kad se ono stvari ćemo vas pozvati u neku sljedeću emisiju? Pa mogu od reći koje su bile. Uh, mogu vam reći jednu stvar. Za, za prošlu godinu molio sam ovu pobožnost. Mogu vam reći jedno svjedočanstvo vezano za Do vokaliste. Možemo dugo, mislim, možemo pričati o više stvari koje sam pričao, ali moram vam ispričao jedno svjedočanstvo o zajedništvu koje je vlada u vokalistima Svjetog Josipa. I zapravo ima tri stvari. Pardon, stvarno moram dečkima dati. Stvarno, ta, ta klapa me jako izgradila, pa moram malo njima Do više pričati. Prva stvar, kad sam se pridružio dvije i 2017. godine, evo već sam pet godina u klapi se to točno se sjećam e, sjeo sam sa draženom koiločanom evo vi ste ga jednom bili ugostili mm -hmm. i ja sam mu izrazio želju nakon tokih nagovaranja e, nakon tokih nagovaranja od stanje njih i evo i poticaja kroz molitu i tako dalje ušao sam u klapu i oni meni eko tada meni je od dobe glazbe važnija doba ekipa i ako imaš doba ekipu im možeš sve napraviti evo i to što se stvarno pokazao kao doba stvar je bitno da smo prije svega ljudi. Mm -hmm. Tako da bitno da se izgađamo jedni druga i mogu reći da osim što u klapi pjevamo, pa idemo mi se prije i poslije se pomolimo i molimo litanije Svetog Josipa. Znači svaka pro... svaku probu su uključene Litanije Svetog Josipa? Tako je, da. Dobro. Tako je, da, mm -hmm. A, druga stvar što se dogodila, to je bilo u oči našeg prvog koncerta koji smo održali samostalnog koncerta u Velikoj Gorici, To je bilo od 25.11.2017. u oči Krista Kralja. Mi smo se tamo pripremili za taj koncert i sat vremena u oči koncerta Dražen je nas okupio, rekao je okupio i je kad budemo izašli pred ljude, znači u crkvi je to bilo, kad izađemo pred ljude, nećemo se prvo pokloniti prema uh, ljudima, uh -huh. nego prema oltaru. Jer crkva nije koncertna dvorana. Uh -huh nego idemo se pokloniti. Prvo zato što je tu Isus prisutan, a kao druga stvar, mi svojim pjevanjem dajemo slavu Bogu. I to što sam osjetio po ljudima i nakon koncerta, da je to i tekako imalo težinu. I, I on je nama znao reći, mi radimo probe tehniku, ali kad dođe koncert, moramo raditi na duhu. Mm -hmm. Jer tu će ljudi osjetiti. Neće oni sad ko je ko je pogodio koju dionicu, nego, ali će osjetiti duh. I to će uvijek pamtiti. I treća stvar? A treća stvar, prošle godine, Uh, imali smo jednu raspravu, baš u, negdje u ovo doba prošle godine, imali smo malo raspravu među sobom o raznim stvarima koje smo uh, imali i tako dalje. I jedna osoba me pozvala sa strane koja je samo također u klapi. I rekla mi je da, da, da sam ja jako ono, utjecao na druge ljude. Ja rekao, kako misliš utjecao na druge ljude? Kao da sam duhovno utjecao na druge ljude. Ono, nije bi bilo ispeo jasno. I kaže on meni, pa znaš kad smo mi počeli moliti ove litanije Svetog Jospa, ja sam to doželjava ako naš Znaš, ok, sve to. Međutim, kad sam ja tebe vidio da kako se pričešuješ na misiji, kako moliš tu te litanije Svetog Jospa, pa. kad sam te vidio kako možeš za neođene komilinijskog križa, ja sam isto to počeo, ja sam isto počeo to ozbiljnije doživljavati i rekao mi je tada jednu jako genijalnu rečenicu, a to je mi najviše utječemo na druge ljude kad smo najmanje toga svjesni ono, čega smo najviše, što radimo svakodnevno. I to je sad pitanje svima nama, što, što, to radimo svakodnevno. Kako se svakodnevno ponašamo? Tu ćemo i stati i rekli smo da smo sljedeću emisiju kada za to bude prilika. Vrijeme mi je i sveko. Hvala vam puno na gostovanju u prozoru da. Svetog Josipa i želim vam još puno nas, nastupa kao vokalisti da. Svetog Josipa. Puno slavljenje Boga kroz sve ove duhovne aktivnosti i naravno ono što ste Josipu prišapnuli u svetištu da se to ostvari. O čemu ćemo pričati onda u sljedećoj emisiji? Može, naravno. Dragi gledatelji Lovato televizije, vjerujem da nam je evo, naš gost Jakov dao dovoljno poticaja da svi mi intenzivnije štujemo Svetog Josipa kako bi s Marijom došli do Isusa. Hvalim su se Marije i Sveti Josip.